Poštovani gledatelji i gledateljice, gledate emisiju Izdvojeno. Naš je gost, privatni istražitelj Goroslav Šmaguc, razgovarat ćemo o nestalim osobama. Dobro nam došli. Hvala vam na pozivu i pozdravljam sve vaše gledateljice i gledatelje. Zamjetno je posebno u posljednje vrijeme da mnogo ljudi nestaje. Također, mnoge osobe do danas nisu pronađene. Uzroci su različiti, no zašto toliko osoba nestaje? Pa to je teško reći. Zasigurno određeni broj osoba nestaje samovoljno u namjeri da zametnu svoj trag, da promijene identitet ili da promijene lokaciju mjesta u kojem žive, ali zasigurno je to i pitanje organiziranog kriminala. Na kojim ste vi slučajevima radili? Ja sam uglavnom radio na pojedinačnim slučajevima, dakle nisam kao privatni istražitelj nikada radio na organiziranim nestancima osoba. I uglavnom se radilo o osobama koje su zbog određenih razloga nestale, odnosno smatrale su se nestalima. Istina je da neki ljudi sami odu, no također tu mogu biti razlozi i prostitucija, trgovina organima. Kako ući osobi u trag? Pa u svakom slučaju je prostitucija i trgovina robljem, bijelim robljem i trgovina organima, sve to potpada pod jednu skupinu koja se zove organizirani kriminalitet. Vidljivo je iz medija, ne samo u Hrvatskoj nego i u inozemstvu, da su nestanci osoba postali svakodnevnica, posebice i u Hrvatskoj. Osobno pratim neke trendove i mogu reći da je to u Hrvatskoj jedan periodični trend, ali konstantan. Dakle, u određenim periodičnim nekakvim periodama dolazi do povećanog nestanka osoba, a onda se taj broj nešto smanjuje i onda dođe opet do nekog većeg broja tih osoba koje se smatraju nestalima. U kojim razdobljima primjećujete češće nestanke osoba? Pa uglavnom to mogu kazati samo iz medija, koje naravno intenzivno pratim, što mi je i u svojstvu moje djelatnosti. Teško je to reći, ali primijetio sam da postoji neki pojavni oblik, dakle jednomjesečno sigurno postoji tjedan dana kad osobe masovnije nestaju nego u nekim drugim dijelovima. Sada nisam išao u neku detaljnu analizu, pa da radim neku raščlambu koji su to dani u tjednu ili tome slično. Međutim, zasigurno možda čak postoji kao i u svakom vidu kriminaliteta ili zločina neko pravilo. Nestaje li više osoba u Hrvatskoj nakon ulaska u Europsku uniju ili ne? Ne, mislim da ne. U stvari ne, tvrdim da ne. Međutim, samim dolaskom izbjeglica i prolaskom izbjeglica kroz Republiku Hrvatsku dolazi do drugih pojava i drugih oblika kriminaliteta, a to je krijumčarenje sa osobama koje žele tranzitirati, odnosno ostati u Republici Hrvatskoj. Ali mislim da to nema utjecaja na nestanak državljana Hrvatske. Kako se boriti protiv organiziranog kriminala? Pa to je vrlo teško reći. U svakom slučaju zato postoje odgovarajuće službe unutar Ministarstva unutarnjih poslova, postoje odgovarajući odjeli. Jedan od najbitnijih odjela je odjel za suzbijanje organiziranog kriminaliteta. Naravno da su vezano za taj odjel jako bitni i drugi odjeli. Mislim da je prioritetna činjenica upravo briga o samome sebi i na neki način prevencija samog svog osobnog, dakle fizičkog kretanja, na način da bi osobe trebale, posebice mlađe osobe, posebice maloljetne osobe, trebale paziti gdje se kreću, s kim se kreću i da bi trebale voditi brigu o tome u koje društvo ulaze. Budući da su neke osobe nestale također žrtve, primjerice sotonističkih obreda, jesu li unutar policije osnovani specijalizirani odredi? Nisam siguran da jesu, iako smatram da bi to bilo jako nužno, obzirom da je pojava određenih sektaških sotonističkih organizacija u nekom usponu. I smatram da bi se trebala ne samo
država, ne samo Ministarstvo unutarnjih poslova, nego i druge službe unutar Republike Hrvatske, ozbiljno pozabaviti sa tim problemom. Što bi osobe u svakom slučaju trebale izbjegavati? U svakom slučaju osobe bi trebale izbjegavati društva za koja nisu baš sigurna da je ispravno. Trebali bi izbjegavati neke javne skupove, trebali bi izbjegavati kontakte sa potpuno nepoznatim osobama, jer osobe koje se bave krijumčarenjem ljudi, to su uglavnom vrlo slatkorječive osobe, one mogu točno prepoznati koja je od osoba, posebice kad se može reći o maloljetnim osobama. Te osobe su, ajmo reći, na neki način sofisticirane i vrlo inteligentne i znaju dobro prepoznati tko je naivniji, tko je dobročudniji, za razliku od nekih drugih osoba. Mislim da bi osoba, svaka, posebice mlada, trebala voditi jako puno računa o sebi. A kad je riječ o maloljetnicima, naravno i njihovi roditelji. Kada je riječ o pronalasku posla, posebno danas, poseban oprez, pretpostavljam da je itekako potreban. Apsolutno. Postoje mnoge internetske stranice koje na neki način navode mlade ljude, posebice djevojke, vezano uz, ajmo reći, čuvanje djece ili fotomodeli ili nešto tome slično. Tu je, siguran sam, vrlo veliki postotak i organiziranog kriminaliteta. Na koji se način nove tehnologije mogu koristiti za pronalazak nestalih osoba? Pa u svakom slučaju, svatko od nas, pa i mala djeca, imaju mobitel. Dakle, tehnologija GPS and GSM, to su tehnologije koje u svakom slučaju mogu pripomoći na neki način pronalasku nestalih osoba. Neke druge tehnologije, za njih je to posebice teže reći, ali u svakom slučaju jako bi bilo bitno da svaka od osoba javi kad se nešto događa što ne bi trebalo biti u nekakvim normalnim okvirima, da javi svojoj najbližoj okolini, prijateljima, roditeljima, rođacima, može poslati SMS poruku. To je vrlo teško kazati. Posebice kad se radi o organiziranom kriminalitetu koji je organiziran. Mnogi se pitaju kada primjerice izgube mobitel, mogu li ući u trag mobitelu, ali evo kada je riječ o osobi koja je nestala, što je potrebno da joj se uđe u trag preko mobitela? Treba odmah reagirati. Ako se sumnja na nestanak osobe, treba ga odmah prijaviti nadležnom Ministarstvu unutarnjih poslova, nadležnoj policijskoj upravi ili policijskoj postaji, koja bi trebala odmah kontaktirati operatere kako bi se mogao doći do signala, posebice zadnjeg signala mogućeg. Bespilotne letjelice također su tema o kojoj se može mnogo razgovarati, no recimo njihova uporaba za pronalazak nestalih osoba. Što pa, mislite? Mislim da tu ne bi trebalo biti nekog većeg efekta, jer nikad ne znamo gdje bespilotne letjelice trebaju obaviti taj svoj dio za koje i postoje. Teško je reći jer se u pravilu ne zna gdje se nestala osoba u tom trenutku nakon nestanka nalazi i kad je ta osoba uopće nestala, osim toga i da li je nestala. Gdje je ova granica između poštivanja privatnosti, recimo, kada je riječ o novim tehnologijama koje su sve više sofisticirane? Pa siguran sam da taj dio još nije niti zakonski u potpunosti reguliran. Koliko ste vi zadovoljni zakonskom regulativom? Koliko je, recimo, to u praksi primjenjivo? Pa siguran sam da je zakonska regulativa dobro ustrojena, da su zakoni, posebice zakon o policiji, zakon o kaznenom postupku, kazneni zakon. Mislim da su to zakoni koji su dobro, ajmo reći, posloženi i mislim da bi ih trebalo samo striktno provoditi. Mnogi se znaju požaliti da službe, institucije često ne rade svoj posao, kao da nije riječ o ljudskim životima, da si ne mogu priuštiti nekog privatnog istražitelja. Kako vi gledate na situaciju? Pa neki se žale sa pravom, a neki se žale i bez nekog prava da u odnosu na rad policije i rad nekih drugih službi. Naravno, svatko ima pravo na svoju objektivnu, ali i na subjektivnu ocjenu rada nekih od državnih organa, odnosno od državnih djelatnosti. Što vi smatrate, na koji način se, recimo, i moguća korupcija
koja na kraju može biti povezana i sa nestankom osoba, na koji se način može suzbiti ili barem raditi na njezinu suzbijanju? U svakom slučaju, korupcija se može prevenirati na više načina. Jedan je od načina zasigurno i da djelatnici koji rade u državnoj službi budu dobro plaćeni, puno bolje nego što su to nažalost kod nas, i držim da bi tada i korupcija bila u većoj mjeri manja. Naravno da moraju postojati i unutarnji organi kontrole koji bi trebali isto tako odrađivati svoj dio posla. Koliko recimo tu strah blokira ljude unutar institucije da prijave kada vide da nešto nije u redu, da je protuzakonito i slično? Pa mislim da je strah vrlo velik i da mnoge situacije koje nisu zakonite, koje su sa one druge strane zakona, nisu prijavljene upravo iz ovog razloga kojeg ste i sami naveli, a to je strah. Kako strah se od nekih, strah od nekih posljedica, strah od revanšizma. To je vrlo teško reći kako se boriti. Mislim da bi svatko od nas, pa i onih koji rade u državnim tijelima i državnim upravama, trebali biti razumni, trebali biti tolerantni i da bi trebali imati samu disciplinu. To je najvažnije. Kada se istraže tema nestalih osoba i dođe pod ruke neka statistika koja nikad nije potpuna, ipak je riječ o ljudskim životima, također se može primijetiti da su u jednoj kategoriji osobe koje su nestale tijekom Domovinskog rata, što je također jako važno i što nije riješeno do danas, i osobe koje su nestale u posljednje vrijeme. No, stvara se dojam da je neka zbrka. Kako se može uvesti više reda, poboljšati potragu za nestalim osobama? Pa zasigurno bi trebala tijela državne uprave, dakle određenih ministarstava, ne samo Ministarstvo unutarnjih poslova, trebali bi se više pobrinuti i biti organiziraniji u slučaju pronalaska nestalih osoba. Naravno da ovu kategoriju koju ste naveli, a to su nestale osobe tijekom Domovinskog rata, to je jedna posebno bitno drugačija kategorija. Osim toga, Domovinski rat je prestao prije 20 godina. Danas su nestanci osoba nešto što je bitno drugačije od onoga perioda. Dakle, svakako bi to trebalo kategorizirati drugčije. U svakom slučaju, držim da bi se trebalo i društvo u cjelini više pozabaviti nestancima osoba. Opasnosti ne treba ni podcijeniti ni precijeniti, no kako recimo povećati svijest šire javnosti kada je riječ o sve češćim nestancima osoba? Pa zasigurno jednom detaljnom i organiziranom prevencijom, instrukcijama ljudi, prvenstveno to govorim o instrukcijama malodobnih osoba kroz osnovne škole, kroz srednje škole pa i kroz fakultete. Ne bi bilo loše raditi i neke šire društvene teme, i naravno i televizijske emisije kao što je ova, kako bi se ljudima ipak dali do znanja kako i na koji način se inače u društvu odnositi prema određenim situacijama koje su u tom trenutku krizne situacije i postaju krizne jer se radi o nestalim, jer se radi u konačnici o nestaloj osobi. Zasigurno bi trebalo na neki način osvježiti društvo u cjelini i ljudima, svima, svih životnih dobi, objasniti koje posljedice mogu biti jedne male trenutačne nemarnosti. Hvala vam na razgovoru i svako dobro u daljem radu. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Čuli ste, u slučaju nestanka osobe, odmah prijavite nestanak jer se svježi trag brže i lakše slijedi, i budite oprezni. Doviđenja.